Ispred 20-ak građanki i građana naše općine u Divanhani, Enisa Zulović je održala promociju svoje knjige Bolest nije kraj. Knjiga je podijeljena u dva dijela. Prvi dio knjige predstavlja intimnu ispovijest o trenutku spoznaje o bolesti koja je nenadano došla i njene neustrašive borbe na putu ka izlječenju. Bolest nije kraj, znači moje autobiografsko djelo koje govori o mojoj borbi sa kancerom koji je dijagnosticiran 2013. godine u martu mjesecu, znači sad ću u martu punih 4 godine. Znači knjiga govori o mojoj borbi, znači o samoj spoznaji, o mom liječenju, o podršci mojih prijatelja koji su pratili svo to moje liječenje i ima nekih 15 pjesama koje također govore o svemu tome kako sam ja to sve preživljavala. Naravno, napravila sam neku retrospektivu, vraćala sam se hronološki i vraćajući se u djetinjstvo, u onaj period kada sam bila sretna i u ovom periodu kada se borim sa bolešću. Žene oboljele od kancera su još uvijek tabu tema u našem društvu, ističe Zulović. Još uvijek se ženama ne posvećuje toliko pažnje, ne pomaže im se dovoljno da bi se izborile sa ovom opakom bolešću. Zbog toga je upravo i nastala ova knjiga. Mi još uvijek imamo predrasude, znate. Još uvijek mi malo ko otvoreno još uvijek razgovara na ovu temu. Bez obzira što je to bolest 21. stoljeća, mi imamo poražavajuće podatke u federaciji, uopće preko 1300 oboljelih godišnje. To su poražavajući podaci, ali još uvijek mi otvoreno razgovaramo o tome. Još uvijek imamo predrasude, znate, kad kažete da bolite od raka, svi vas gledaju kao da ste sa druge planeti. Posebno kada vi se odlučite na one radikalne mjere, odstranite dojku i onda vas još plus gledaju, posebno žene, jeste li manje ženstveni to što nemate dio sebe, mislim. Uvijek pitaju, pa eto, kako se osjećaš? Jesam li manje žena? Naproti, uvijek pošaljem jasnu poruku da se doista nikad nisam ženstvenije osjećala do sada. Mislim da jedan vitalni organ ne čini jednu ženu. O knjizi je govorila i Hajra Jahić-Bajrić, predsjednica udruženja Nije mi krik Alesija. Ona je naglasila da nam je potrebno daleko više razumijevanja za žene oboljele od karcinoma. Enisa Zulović je za kraj istakla da joj je najvažnije da uvijek pošalje poruku bolest nije kraj, te da se nikada ne treba predati bez obzira na dijagnozu.